pohvale Lavrova za predsjednika Milanovića? Poprosto, nisam čuo. Što kažete na pohvale koje je uputio Lavrov predsjedniku Milanoviću? Da je korektan u svojim izjavama o... Da su Amerika, na Amerika i NATO preko Ukrajine na pogledu. Predsjedniku Milanoviću, ako sam dobro čuo. Nisam čuo od koga dolaze pohvale. Sergej Lavrov. Sergej Lavrov. Pohvalio predsjednika. Da je ustane, može. Ministar vanjskih poslova Ruske federacije. Da. Ja bih volio da predsjednik Republike Hrvatske kao što on to često sam ističe, ne služi nikome kao sredstvo. I volio bih da predsjednik Republike Hrvatske, kao što on to sam ističe, služi primarno interesima Hrvatske i odnosima koje treba učvršćivati na prostoru bivše zajedničke zemlje, koji su opterećeni ozbiljnim i teškim pitanjima. A isto tako volio bih kada bi odnosi između predsjednika i vlade bili drugačiji nego što jesu. Tema rata u Ukrajini kao dodatna razdjelnica između ljudi u političkom životu ili u ovom trenutku ključnih institucija u Republici Hrvatskoj nije nešto što ćemo mi iz kluba SDSS-a pozdraviti. Ta podjela ne bi smjela biti takva kako jeste, nipošto.